A prije 20 godina hrvatska glazbena scena ostala je bez jednog od najpoznatijih pjevača i skladatelja. S preko 200 pjesama i 23 snimljena albuma, njegov glas i dalje živi. Večera se sjećamo Tomislava Ivčića. Crna ženo, najljepša si znaj. Noć je davno pala. Kale larga, moja radosti. Tu sam proveo najljepše dane. Bauljali smo po kale largi, sjedili, pili kave, gledali komade. Tomislav, kako smo ga mi, prijatelji, još iz mladosti, iz djetinjstva zvali Braco. Čovjek koji je odavao od početka da zna što hoće. Braco je bio jedna veoma karizmatična osoba. Upoznali smo se zapravo preko zajedničke cure. Fini tenor kojim je on to pjevao, tu nije bilo takvog drugog. I ono što je meni vrlo simpatično kod njega i većini ljudi, to njegovo šiše šuškanje. Imao je stalno gitaru u gepeku. Večeras je naša pešta. Njegova popularnost počinje pojavom Večeras je naša fešta. Te popularne pjesme bez kojih se danas ne može, a i onda se nije mogla zamisliti, ni jedna svadba, ni jedna proslava. Dakle, on je autor glazbe teksta, što malo tko zna, pogotovo mladi ljudi, misle da je to narodna pjesma. Mi imamo mnogo problema. Bio je najveći brk naše strade, definitivno. Moram priznati da sam ga jako dugo nagovarao da obrije taj brk. Koliko god je bio nježan, što se vidi kroz njegove tekstove, njegovu glazbu, on je volio biti mačo men. Ostavština Tomislava Ivčića zapravo je puno veća nego što sam mislio da će biti. Da je on kojim slučajem ostao živ, ovakva današnja glazbena scena sigurno ne bi bila. I onda kad ne bude...